Moja rođendanska torta sastojci za kore. 9 jaja, 9 kašika šećera, 9 kašika brašna, 9 kašika mlevenih oraha, 1 kesica praška za pecivo za prelivanje kora, 500 ml čokoladnog mleka za fil sa plazmom, 4 čaše kisele pavlake, 250 g šećera, u prahu 300 g mlevene plazme za beli fil, 500 ml slatke pavlake priprema za kore, mikserom umutiti tri jajeta sa tri kašike šećera. Potom isključiti mikser te umešati tri kašike brašna pomešanog sa 1, 3 kesice praška za pecivo, dodati tri kašike mlevenih oraha, sve lagano sjediniti varjačom ili kašikom, te sme su uliti u pleh srednje veličine, obložen pek papirom i peći na 180 stepeni oko 20 minuta. Na isti način ispeći još dve kore. Kore ostaviti da se dobro ohlade te ih preliti čokoladnim mlekom. Za fil sa plazmom, u dublju posudu staviti kiselu pavlaku, dodati šećer u prahu i razmutiti ručnom žicom za mućenje. Umešati i mlevenu plazmu te lagano promešati kako bi se svi sastojci sjedinili. Za beli fil, mikserom umutiti slatku pavlaku. Finalni postupak, na tacnu za tortu staviti koru, preko naneti fil sa plazmom, potom premazati beli fil, preklopiti drugom korom i tako ređati naizmenično sve dok se ne utroši sav materijal. Završiti redom fila sa plazmom, tortu ukrasiti po želji, ostaviti u frižajder da se ohladi i stegne, sećite poslužiti. Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.